Dobrodošli u novi video. Danas u 20 sati na rasporedu je najveći hrvatski derbi između Dinama i Hajduka na Maksimiru. Danas ćemo prokomentirati kako bi mogao izgledati sastav Hajduka za današnju utakmicu, te ćemo vidjeti koji se igrači vraćaju u kadar i u konkurenciji su za utakmicu, odnosno igrači koji neće još moći danas nastupiti. Također je Gennaro Gattuso imao, nije imao pres konferenciju, nego imao izjavu prije utakmice, ali on nije posebno govorio o izostancima. Naglasio je da ima dosta povratnika i to ćemo proći sada u videu. Što se tiče igrača koji će biti u konkurenciji za današnju utakmicu, to jest koji se vraćaju od ozljeda, to su Filip Uremović nakon suspenzije 3 žuta kartona, on nije nastupio protiv Osijeka. Također se vraćaju Zvonimir Šarlija i Bamba, koji se vraćaju nakon ozljede, te će biti u konkurenciji za današnju utakmicu. Ono što je još važno naglasiti, da se može očekivati da će danas debitirati i Stipe Bilk, koji će također biti u konkurenciji za utakmicu, ali ne znamo hoće li krenuti od prvih 11 ili će pak krenuti s klupe. Što se tiče sastava Hajduka, kako bi moglo danas izgledati i ko bi mogao Gennaro Gattuso izvesti u prvih 11. Što se tiče golmana, tu je neupitan Ivan Lučić. Četvorka u posljednjoj liniji, jedan stoper bi trebao biti Uremović. Što se tiče drugog stopera, mislim da će tu dobiti Elez novu šansu, jer mislim da je dosta dobro igrao protiv Osijeka, a Šarlija se tek vraća nakon ozljede i nema potrebe s njim riskirati. Također mislim da ni Prpića neće biti u kadru, nisam siguran, zato što je bio sa mladom reprezentacijom. Što se tiče pozicije bekova, kako prenosi na mladinski portal, lijevi bek bi trebao biti Diallo, a desni bi trebao biti Dario Mednak, koji inače igra lijevog beka. Razlog zašto će Mednak vjerojatno krenuti na desnom beku je to da je Mufi dalje ozlijeđen, njega i dalje nema, a Niko Sigur je bio sa reprezentacijom Kanade, te mislim da se on još nije ni vratio ili se vratio možda prije koji dan i nije skupio dovoljan broj treninga da starta u prvih 11. Što se tiče same sredine terena, tu ne bi trebalo biti promjena, Krvinović, Rakitić i Pukštas, trojka u veznom redu. I prema naprijed se isto ne bi trebalo mijenjati u odnosu na Osijek. Kalik i Durdov na krilima, te Marko Livaja u samom vrhu napada. Može još tu i Bilk može ući u prvih 11 umjesto jednog od dva krila, ali mislim da se još neće s Bilkom kretati od prvih 11. Ne znamo koliko on spreman, ali mislim da je realnije da Bilk dobije šansu u drugom poluvremenu. Također, naravno, prije još nema Žapera. Nešćam se, jel sam kog zaboravio još. Mislim da sam sve rekao. Da, nešćam se. Mislim da sam sve igrače naveo koji nedostaju, odnosno oni koji se vraćaju. Evo, što vi mislite o današnjoj utakmici? Može li Hajduk pobijediti Dinamo? I s eventualnom pobjedom Hajduk bi skočio na prvo mjesto s bodom više od Dinama, naravno u slučaju pobjede. Što vi mislite o ovom sastavu i o utakmici, pišite u komentare, a mi se vidimo u idućem videu.